Dragi prijatelji, evo nas u još jednom ponosu Posavine. Ovaj put ponos Posavine je jedna, ja bih rekao, posebna Posavka. U Bosanskoj Posavini često se za jednog pjevača zna reći da je broj jedan u izvornoj glazbi. On se zove Ilija Begić. Tako je za ovu gospođu s kojom ćemo danas razgovarati uvriježen naziv ženski Begić. Naravno, dragi prijatelji, meni je posebna čast danas ovdje u studiju Ponosa Posavine pozdraviti gospođu Maru Slušić, koja nam zapravo i jeste taj posavski ženski Ilija Begić. Gospođo Maro, dobar vam dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, što biste vi rekli o tom nazivu? To je jedno veliko priznanje za vas osobno. Pa ne bi se sad ja toliko puno isticala. Volim pjevat i tako sam i rođena i naslijedila sam toga i tako. A sad šta drugi misle, evo, hvala, drago mi je. Evo, vi ste od malih nogu u svojim božincima slušali i eto, malo pomalo počeli i pjevati izvornu glazbu. Recite nam, što je to bilo ono osnovno prvo što ste zapazili kad je izvorna u pitanju? Zapravo, zašto ste ju i zavoljeli? Pa, prvi puta sam sa svojom mamom, prvi put u životu sam sa svojom mamom zapjevala. Moja mama je dobro pjevala i sjećam se tih sjela i prela njihovih kad su oni pjevali to. I nisam ja to toliko pjevala, ali sam s njom prvi put zapjevala. I poslije sam se toga udala i onda je to moj muž primijetio i da ja to možem i da bi znala to. I kad i moju mamu je slušao kad pjeva i to, i onda on to, ja sam tako s njim pjevala i tako je to došlo do toga. A imajući u vidu da je on jedan od tekstopisaca izvorne glazbe, to je vama bilo još puno lakše. Da, on je isto volio i pisati pjesme, volio je jako puno pjevati i voli i dan danas. I ja tako s njim uz njega, evo, došlo se tako da sam i ja pjevala i da su ljudi zavolili to i što ja pjevam i kako pjevam. I ja isto volim pjevat, nije da ne volim, strašno volim našu izvornu muziku, volim. Možda zapravo to i jeste glavni razlog vašeg kvalitetnog pjevanja, prijemčivog pjevanja, ta ljubav prema Posavini, ljubav prema izvornoj glazbi. Pa da, još pogotovo ako smo iz istog mjesta kao i mi, moj muž i ja, i mi smo tu zajedno mogli održati skupa i vjerovatno i je ta ljubav, sigurno da je. Šta bi drugo bilo, ako ja to ne bi volila, ne bi mogla ni odraditi kako treba. Da, zasigurno svoju obitelj volite, obožavate, imate 2 sina. Rekli ste mi da se jedan bavi izvornom glazbom, zapravo zna zapjevati. On zna zapjevat, ne bavi se, ali zna. Kad smo za stolom u društvu izvorne muzike, on se uvijek priključi i voli otpjevati i pjeva i sve. Drugi nije tako baš. A ovaj mlađi je. On ima i snimljen CD. Na CD-u. Evo vi, pored što propagirate ljepotu, propagirate glazbu, zabavu, propagirate i ljubav Hrvata, bolje reći zajedništvo, jedna predivna grupa koja je osvajala cijelu Posavinu, Šerka i Posavka. Vi ste bili dio te grupe. Kako je ta grupa nastala i što su zapravo bili motivi njezina nastanka? Pa motivi su bili, mi smo se jako često družili i pjevali za stolom. Uvijek, ja sam živjela u Njemačkoj, ali smo dolazili, kad smo god dolazili smo se obavezno morali sastajati i ispjevati. I svi su se divili kad nas dvije zapjevamo, svak nam se divio i svi su kroz to divljenje i kao vi trebate to raditi i to tako došlo do toga da muž napiše pjesme i da mi to snimimo. Gospođa Jela je iz Šehera, vi ste iz Božinaca, kliknuli ste na prvu?
Pa zato što, da, jer smo imali valjda taj talent i to, ona je udata ovamo bliže gdje sam ja živjela i naši muževi su se znali od prije još i posjećivali i tako smo i nas dvije. To, evo, kažem, svi su se divili kad mi zapjevamo i tako je to došlo do CD-a. Je li, sve se trese kad se pjeva? Pa, evo, mi smo uživali u tome i kad se sastanemo u društvu i spjevamo se i tako. Dobro, gospođo Maro, evo, mi živimo u jednom turbulentnom vremenu kada nas ova tehnologija odbacuje od onih osnovnih tradicijskih vrijednosti, ali postoje mladi ljudi koji to pokušavaju prenositi i žele ići dalje. Kako mladim ljudima potaknuti tu volju i kako im usaditi ljubav prema tradiciji, prije svega prema izvornoj glazbi? Pa, ja mislim da nije baš jednostavno, ali može se pokazati, pričati o tome puno, razgovarati. Sad, prihvaćanje djece je različito. Hoće li, neće, ili mogu, ili ne vole, ili vole, ali razgovor je uglavnom uvijek važan i dobar. Razgovor i dijalog otvara sva vrata. Vi sad živite ovdje u Hrvatskoj, ne vraćate se u Njemačku. Jeste li pjevali izvornu u Njemačkoj? Da. Dakle, možemo za vas reći da ste promotor naše glazbe u iseljeništvu ili dijaspori? Da, mi smo uvijek volili odlaziti na takav prela, sjela, šta je god bilo, svadbe, gdje se god pjevalo, mi smo uvijek išli. Ili smo si znali sa sobom dovesti društvo i družili smo se, jednostavno se družili skupa i pjevalo se i tako da... Ne. Sad ste dakle u Hrvatskoj, odmarate se, uz odmor pjesma je neizostavan dio. Ja vjerujem i nadam se da ćete vi i gospodin Ivo stvoriti još puno lijepih pjesama, da ćemo vas puno puta u budućnosti čuti i da će ta vaša ljubav prema izvornoj glazbi biti još izraženija i kod generacija koje dolaze. Želimo vam puno sreće u životu i radu i naravno u pjevanju. Hvala na pozivu. Dragi prijatelji, bila je to gospođa Mara Sušić, svojevrsni ženski Ilija Begić ili bolje reći svojevrsni ženski glas izvorne glazbe. Hvala vam lijepa.